Muđa o BMW seriji 1, da vidimo šta je Muđa rekao za BMW seriju 1. Mm. Jako me interesuje. Brate, da, šta, uh, ne razumijem te, znači jedno mi govoriš, drugo mi pričaš, treće radiš, Dobriš, ne razumijem. Ne razumijem. Ovo je kažeš uđu gdje je ta, ja ću mu pogledati. Pa evo, sam da pogledam. Ajde, doći ja da pogledam, mogu. Pa, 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 pa Fer, pozdrav care moj, fa puno, pozdrav i je jevo te. Svegon, fa baba nema ljudma davat lažu nadu, čuj to, 8 sati. Ha, <laughs> druže, naša ću ga gazdu, jedan, šanse se. Ne, da ne, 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 ne ozbiljno, bez animacije, da sad stream. košta moj auto. Ma muđa, ti si kikso s ovim ne. autom, druže, kupio si onu kečinu, jes normalan, najnoviju iz salona, brate moj, šta nisu neki Audi, Halo. ja pej, najnoviji. Kupio svoje auto za cure i evo te. Pa valjda jer ima problem dozvolu u retardi. Aaa, vi imate te u kurčinu. Daaa. Aaa. Joj, Bože. Vi ne možete voziti šta ono, šta je, šta je ono... Preko 110 konja. Aaa. Aaa, aa, aa, kad? Koliko traje ta probna? Dve godine. A dobro. Šta, dobro, znači šta je dve godine? Tek. Šta je, pa, pa je Ja nisam, ja nisam ni vozio. Pa vozi tu nemaš drugog izbora kupti 1.6 Golfa, 1.6 BMW-a, Mercedes-a nekog, ne znam šta tu može kupiti. A, klasu. A, klasu bila 180, iskreno, 140 je od te benzi. Iskreno, ja ne brate BMW uzim. Ma je, yeah, yeah, yeah. to je baš smor, yeah, brad, yeah. ono, what the fuck. Uvijek ga moj. Ja da ljubim u dušu, 2022. Pa, realno. A, računaju ga ko na godina, ali kurac isti auto. Mislim, ovo je preljep auto, da se ne lažemo. Ali ja ga ne kupio nikad. Osim kad bi morao imat tu probnu dozor, onda ga je kupio. Takav sam, takav meni stigo isto. Jao, kad se sad. Pem ti živu. Dobar mu auto ima, ljepi. Pa kak' je ba probne dozvole, pa ja to ništa ne poštam. I šta pa bude ako ak te je? zaustavi policija? Pa šta ne mogu me stići? Kupiš auto 300 plus kuna ne mogu te stići. A je, ti sad bio neki kriminalac.